Dakle, u ovom kratkom predavanju govorit ćemo o strahu od P je veći od 0,05. Dakle, govorit ćemo o strahu od statistike, koju mnogi ljudi često izjednačavaju sa strahom od matematike, ali statistika nije samo matematika ili čista matematika. Ona je zapravo niz povezanih aktivnosti kojima dizajniramo i provodimo istraživanja. Sva istraživanja počinju uspostavljanjem određene hipoteze, nakon čega se ona onda testira i tijekom istraživanja analiziramo i interpretiramo dobivene podatke i naravno donosimo određene zaključke na temelju njih. Kada analiziramo podatke, onda uočavamo obrasce, sličnosti i razlike i radimo određene statističke analize. A kada interpretiramo podatke, onda uočenom dajemo značenje i pronalazimo vezu s već poznatim činjenicama. Analiza i interpretacija u sebi sadrže i objašnjavanje kao i argumentaciju i na taj način svakim istraživanjem objašnjavamo određene procese i pojave te pridonosimo međuodnosu znanosti i društva. Svaka od navedenih aktivnosti, pojedinačno ili zajedno, zapravo izaziva kod ljudi određeni strah. Prvo je strah od odluke jer je potrebno odlučiti koji od svih statističkih testova koristiti, a koji će nam biti najbolji za testiranje hipoteze. Tu je i strah veći ako sami ne znamo primjenjivati i računati te testove. No, ovaj strah se lako umanji jer se zapravo brzo sjetimo kako postoje određeni ljudi koji to znaju, koji će nam to izračunati i koji će umjesto nas donijeti odluku, pa onda smo i time prebacili odgovornost na njih i umanjili kod sebe strah od statistike. Pri tome nismo uopće svjesni da smo onda mi ti koji izazivamo strah kod onih ljudi kojima nosimo niz brojeva organiziranih u duge Excel listove s molbom da nam izračunaju sve što se izračunat može. Drugo, svaki onaj opisani korak istraživanja podložen je kritici, a ljudi se boje kritike i uopće spoznaje da nas je netko opažao prije nego li nam je uputio kritiku. Sama negativna kritika može nam značiti i da je naša ekspertiza dovedena u pitanje. Ali nije rješenje izbjegavati kritiku, jer ako ne želimo biti podložni kritiziranju, onda možemo samo ne raditi ništa, ne nuditi ništa novo, ne slijediti svoje ideje, svoje snove. I ovako izbjegavanje kritike je štetno kako za nas, tako i za društvo u kojem se nalazimo. Umjesto da vam kažem kako se nositi s kritikom, radije ću vam reći kako ju dati. Svaka kritika mora biti dana s ciljem poboljšanja nečeg učenja, postignuća, produkta, osobnog i profesionalnog razvoja. Da bi se ostvarila svrha kritike, onda ona mora u sebi sadržavati i pozitivne aspekte i poticajne aspekte. Zapravo potrebno je složiti kao sendvič. Sada se služim jednom usporedbom koju mi je jednom rekao moj student. Dakle, prvo istaknete pozitivne aspekte, a negativne komentare zamijenite s poticajima i konkretnim smjernicama u svrhu poboljšanja, a onda sve opet lijepo poklopite s poticajem za dalje. Izvor straha od kritike i donošenja odluke dobrim dijelom su zapravo škole, jer u njima se nismo dovoljno dobro osvijestili da se vrednovanjem uči. Ne znamo se samo vrednovati i nisu nas učili kako vrednovanje iskoristiti da bismo se poboljšali. Osim vrednovanja, problem je i kreativnost. Mala djeca su zapravo rođeni kreativci. Ako ne znaju nešto reći, osmisle riječ i obično je ta riječ vrlo zvučna i znakovita. Isto tako jako su kreativni u izazivanju pažnje i u pokušajima dobivanja što su taj čas naumili. I nemaju strah od toga da će ih netko osuditi, kritizirati, čudno pogledati. Kod odraslih kreativnost je smanjena jer je to oblik mišljenja pri kojem možemo puno puta pogriješiti u potrazi za novim rješenjem i idejom, pa je opet taj strah glavni razlog zanemarivanja ovakvog oblika mišljenja.
I onda smo zapravo odrasli strašljivci. Strahujemo od nečije osude, čudnog pogleda, kritike, od toga da ćemo pogriješiti, da ćemo ponuditi krivo rješenje, stvoriti krive ideje na koje ćemo utrošiti svoje i tuđe vrijeme i resurse. Pa kako onda svladati strah od statistike? Ako želimo naučiti statistiku, onda možemo učenje posložiti kao video igricu. Napravite si razine na koje vladaju određena pravila i osmislite si uvjete koje morate ispuniti kako bi s prethodne razine mogli prijeći na sljedeću. Kada znamo pravila i što se od nas očekuje prilikom učenja, to nam zapravo daje osjećaj kontrole, što je izvrstan okidač motivacije, jer aktiviramo na taj način serotonin, adrenalin i oksitocin i postajemo sami sebi pravi vođa kod učenja, kako nam je profesorica Hefer objasnila. Znači, iskoristimo ovo vrijeme i igrajmo video igrice. Ako želite dobiti konstruktivnu kritiku, napravite sendvič i ponudite ga sebi i drugima kako bi ga i oni naučili spremati i davati. Budimo djeca sa zrelim frontalnim korteksom, ona djeca koja se ne boje pokušaja i promašaja, ona djeca koja su kreativna, koja se ne boje kritike i koja donose odluke i stoje iza njih. Sve kritike i odluke, pa i one lošije, neka nam budu putokazi. Putokazi u našem osobnom i profesionalnom rastu i razvoju.